Od ranih jutarnjih sati 350 mladih košarkaša i košarkašica borilo se za titulu najboljih. Ovoga puta u kategoriji dječaka to je bio domaćin Hrvatski košarkaški klub Ljubuški. Odlična je svojica svojim rodnim gradom, Peha. Je li bila utakmica naporna? Pa jeste, ali na kraju se opet lagano završilo. Bilo je prepreka, ali opet smo to osvojili. Drugo mjesto u kategoriji dječaka osvojio je košarkaški klub Široki Brijeg. Po mene rezultat je u nekom drugom planu. Mislim da u prvom planu treba biti druženje ove djece i sama popularizacija sporta u ovim dijelu Hercegovine. U finalnoj utakmici u kategoriji djevojčica uvjerljivu pobjedu odnijele su košarkašice Tomislav Grada protiv Pa osjećaj je super, još jedno zlato u nizu i super je. Koliko dugo se ti već baviš košarkom i zašto si baš košarku izabrala za svoj sport? Ja se već dugo bavim košarkom, 5 godina, i odabrala sam košarku zato što sam čula da je to jako popularan sport. Tijekom dana odigrane su ukupno 32 utakmice na 4 terena. Mlade nade košarke tijekom ovog festivala imali su priliku upoznati kulturno-povijesne znamenitosti Ljubuškog, međusobno se družiti i ono što je najbitnije ukazati na značaj košarke kao sporta. Pa super mi je bilo i super sam se provela. Pa ono, zabavljali smo se, gledali utakmice, hodali gradom. Prelijepo. A što ste sve gledali, vidjeli? Bili smo na utakmici. Bili smo u jednoj dvorani, gledali smo još košarke malo. Tijekom ove manifestacije posebice su istaknuti teški uvjeti u kojima treniraju mladi košarkaši iz Ljubuškog. Bog daje te velike ljude i velike talente, ali nama je da im osiguramo uvjete da se mogu baviti s ovim sportom i onda ih neko prepoznaje. Mi moramo znati da živimo u prostoru koji je dao Bogom dane košarkaše. Mi u ovom trenutku, znači Herceg Bosna ima 3 NBA igrača. Jedan pravi, ovako na prvi dan ljeta, košarkaški pozdrav ljetu iz inače rukometnog Ljubuškog. Naravno, jedan bitan obol, jedan novi vjetar u jedra Ljubuškoj košarci koja se zadnjih godina, recimo, konsolidira i vraća, gdje već imamo reprezentativce. Mi smo tu iz uprave da osiguramo neke financijske i materijalne pretpostavke, infrastrukturni dio. Tako da koliko god ulažemo novaca i u sport, nije mnogo. Zašto? Što ćemo to našoj mladosti ponuditi, kojim ćemo ih smjerom usmjeriti, ako ne ovako kroz sport? Kad bi se te stvari popravile, sigurno bi mogli imati stabilan klub, da se on nastave razvijati. Tu sigurno uvijek ima potencijala u djeci. Samo je stvar, to sam rekao, tih uvjeta i to. Dok se to ne sredi, onda je teško nešto i napraviti. A ovim događajem urađen je ogroman posao za košarku u Ljubuškom. Kao što vidite, osposobili smo ovaj teren nakon dugo vremena opet za košarku. Prebacili smo koševe, u dvorani smo dobili nove koševe. Na tome se moram zahvaliti i općini Ljubuški i županiji i svima na čelu sa našim predsjednikom Tonijem Kraljevićem, koji svesrdno nas pomaže da bi nastavili ovu započetu košarkašku priču u Ljubuškom. Organizatori manifestacije na kraju su se zahvalili svima onima koji su prepoznali važnost ove akcije, dodajući kako će mini basket festival i dalje nastaviti promovirati košarku, ali dogodine u nekom drugom gradu Bosne i Hercegovine.